Govor mržnje nikada nije sloboda govora. To je zloupotreba slobode govora. Govor mržnje je krivično djelo. Mi radimo sve što se može uraditi novinarskim sredstvima, to znači ispravke pogrešnih navoda, ili ako je govor mržnje u pitanju, zahtjevi da se uklone komentari sa govorom mržnje ili jednostavno da se isprave takvi tekstovi. Vijeće za štampu ima odličnu suradnju sa urednicima web portala, to moram da kažem, ne samo u toj prepisci i komunikaciji kada su žalbe građana na izvještavanje ili na komentare u pitanju, već i kada su naši edukacijski seminari i sastanci u pitanju, odziv je uvijek jako dobar, što govori zapravo da urednici web portala, oni koji žele biti profesionalni u svom medijskom poslu, vrlo rado žele razgovarati, a naročito da vide kako da se riješe problemi. Svaki od urednika ima taj problem kako zadržati slobodu komentiranja, a u isto vrijeme kako spriječiti ono što, nažalost, zbog različitih razloga i jedne jako niske komunikacije i kulture komunikacije u javnom diskursu pravi velike probleme. U našoj zemlji to su krivični zakoni i zakon o zaštiti od diskriminacije, naravno i drugi zakoni, ali ova dva zakona su osnovna. Znači, ne radi se o tome da li ih treba precizirati, dotjerivati, radi se o tome da ih treba primjenjivati. A to znači da pored medijskih institucija poput i Vijeća za štampu i regulatorne agencije i različitih civilnih organizacija, organizacije poput Medija centra konačno, trebaju itekako da zasuču rukave i rade svoj posao institucije poput policijskih organa i tužilaštva. Mi ne možemo riješiti problem govora mržnje sami, samim tim da je to krivično djelo. Mi ne možemo sankcionirati bilo koga ko radi krivično djelo. Krivično djelo znači jednako kao što je i krađa ili još nešto gore. Zbog toga mi moramo surađivati, a oni koji treba da rade tu završni taj dio posla, oni moraju da rade završni dio posla. Što znači suradnja? Da mi možemo ukazati na govor mržnje. Vijeće za štampu je već podnijelo nekoliko krivičnih prijava i MUP-u i policijskim upravama i SIP-i zbog govora mržnje na web portalima, u komentarima anonimnih posjetitelja, ali mi dalje više ne možemo. To treba sad policijske uprave da rade i da rade tužilaštva na otkrivanju i podizanju optužbi za one koji šire govor mržnje.